kući? Ako mene pitate, mislim da mu je bilo malo hladno tamo u štali. Ali djede, 3 mudraca, gdje su oni? 3 mudraca su još uvijek na putu prema Betlehemu, ali prije njih Gospodin je želio da prvi koji će susresti Isusa budu pastiri, najsiromašniji u ono vrijeme. Tako se njima ukaza anđeo Gospod. Ne bojte se, evo javljam vam blagovijest, veliku radost za sav narod. Danas vam se u gradu Davidovu rodio Spasitelj, Krist, Gospodin. Smirna.